Početkom ove godine poljoprivredna zadruga Posavina Plod Orašje pokrenula je plasteničku proizvodnju paprike koju su većinskim dijelom plasirali tvrtki Konzum iz Sarajeva te vanjsku proizvodnju industrijske paprike za Ajvar. Pandemija koronavirusa im je otežala posao, ali s obzirom na situaciju, zadovoljni su ovogodišnjim prinosima u povrtlarstvu. Nije to bilo nešto vrhunsko, znači nije da se nije moglo bolje, ali obzirom na sve ovoga sam zadovoljan i prinosima i evo na neki način sam još više zadovoljan situacijom da smo uspjeli uspostaviti taj nekakav odnos sa jednom renomiranom firmom ovoga, sa Konzumom. Znamo svi da je to firma na našem prostoru, na našim prostorima koja ima puno svojih prodajnih centara i gdje se može ovoga dosta robe plasirati. Znači, što se tiče same suradnje sa Konzumom, bila je izuzetno korektna s njihove strane ovoga, koliko smo robe ponudili, oni su prihvatili, cijene su bile dosta pristojne. Osim Konzuma, zadruga Posavina Plod je ostvarila i suradnju s tvrtkom Podravka iz Republike Hrvatske koja je započela prošle godine izvozom šljive, a ove godine se nastavila kroz proizvodnju 50 tona industrijske paprike. Također vjerujemo tek u nekakvim idućim godinama da će doći do nekakvog proširenja te suradnje, proširenja ovoga, jer ta industrijska paprika smo išli ove godine samo kao vlastito jedan pilot projekt da vidimo koliko priča ima smisla. Nama se to pokazalo da priča ima smisla, tako da ćemo ove godine, odnosno iduće godine, ići isto tako jedan dio vlastite proizvodnje, ali ćemo pokušati, znači, ovoga uključiti i zadrugare i kooperante da tu priču proširimo, znači, i na poljoprivrednike, ne samo zadrugu. Voćari iz područja općine Orašje su također dio ove zadruge. Međutim, ovogodišnji prinosi voća nisu bili zadovoljavajući. Oni su, nažalost, imali jedan problem na početku godine ovoga, da je kasna mraza, znači proljetna ovoga, koja su došla u vrijeme koje nije bilo baš zgodno za proizvodnju voća ovoga, tako da je njihova proizvodnja, neću reći ovoga, uništena za ovu godinu, ali velikim dijelom je, znači, podbacilo što se tiče uroda voća kod naših voćara. Zadruga Posavina Plod se planira okušati i u uzgoju pira, relativno nepoznate kulture na području Posavine. To je ratarska kultura, prapšenica jedna. Njena glavna karakteristika je ta da se može proizvoditi ekološki, znači u potpunosti bez upotrebe pesticida, ne sadrži gluten, znači mogu je konzumirati ljudi koji imaju problem sa cijenekalijom, znači koji imaju problema sa konzumacijom glutena. Ove godine idemo sa neki 10 duluma, to jest jednim hektarom ogleda, gdje ćemo, evo, vidjet ćemo kako će se to pokazati, kakav je prinos. Inače, ta kultura ima puno niži prinos od pšenice, ali je na tržištu puno cjenjenija i, evo, i trendovi su malo zdrave prehrane. Što se tiče plasmana uroda od iduće godine, još uvijek su u potrazi za tržištem, no planiraju dati prinose u preradu kako bi lakše pronašli put do kupaca.